Vukanović otkrio zbog čega je otkazana sjednica Narodne skupštine entiteta RS. Opozicija nema dilemu. Sjednica je, kažu, otkazana zbog odlaska velikog broja poslanika u Sarajevo pred sud Bosne i Hercegovine kako bi podržali Dodika. Odgođena je sjednica Narodne skupštine RS-a koja je trebala biti održana jučer. U opoziciji tvrde kako je razlog otkazivanja suđenje predsjedniku entiteta Miloradu Dodiku pred sudom Bosne i Hercegovine. Pitaju kako je moguće da je sve podređeno interesima jedne osobe. U SNSD-u to demantuju kao jedini razlog. Iz Narodne skupštine poručuju kako je rukovodstvo na službenom putu u Rusiji i Austriji. Sjednica Narodne skupštine RS-a zakazana je, zatim otkazana. Razlog je najavljeno odsustvo velikog broja poslanika. Istoga dana, kada je prvobitno bila zakazana sjednica parlamenta, bit će održano ročište predsjedniku RS-a Miloradu Dodiku. Otvoreno ću reći i zbog tog suđenja. Iako smo mi ukazali na toj sjednici kolegijuma, mi iz SNSD-a, da je suđenje 6. ali evo kasnije ipak promijenjeno to i ad hoc sjednicom da se pomjeri za 12. 12. je i rođendan predsjednika Dodika. Sad će neko reći da je zbog suđenja, ali evo možda bi mi htjeli zbog rođendana to nastaviti neki drugi dan, kazao je Srđan Mazalica, zastupnik SNSD u Narodnoj skupštini RS-a. Opozicija nema dilemu. Sjednica je, kažu, otkazana zbog odlaska velikog broja poslanika u Sarajevo pred sud Bosne i Hercegovine kako bi podržali Dodika. Sjednica Narodne skupštine, koja je trebala da bude 6. marta, odgođena je za 12. A sve to zbog suđenja Miloradu Dodiku, kako bi poslanici mogli da idu u Sarajevo i budu statisti u njegovoj predstavi ispred suda Bosne i Hercegovine. Jednostavno, sve institucije u RS-u su zarobljene i podređene jednom čovjeku, kazao je Nebojša Vukanović, šef kluba zastupnika Lista za pravdu i red u Narodnoj skupštini RS-a. Drugačije razloge navode u Narodnoj skupštini RS-a. Tvrde da je rukovodstvo na službenom putu u Rusiji i Austriji. Kažu, nema nikoga da predsjedava sjednicom. Uzevši u obzir dosadašnje iskustvo, pogotovo odnosu izvršne vlasti konkretno Dodika prema zakonodavnoj vlasti, možemo vidjeti da su najblaže rečeno servilni prema njemu i tako da ispunjavaju sve njegove želje. Naravno, sve to fino se zamota kroz jednu demokratsku formu, kaže Mladen Bubonjić, politički analitičar. Danas nastavak suđenja Dodiku i Lukiću. Prema rasporedu objavljenom na službenoj stranici suda Bosne i Hercegovine, ročište optuženima Dodiku i Lukiću zakazano je danas 6. marta u istom terminu u istoj sudnici i kod iste sutkinje. Suđenje Miloradu Dodiku, aktuelnom predsjedniku BH entiteta RS i Milošu Lukiću, VD direktoru službenog glasnika RS, koji se terete za neizvršavanje odluka visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, trebalo bi biti nastavljeno danas u sudu Bosne i Hercegovine. Prema rasporedu objavljenom na službenoj stranici suda Bosne i Hercegovine, ročište optuženima Dodiku i Lukiću zakazano je u istom terminu danas u istoj sudnici i kod iste sutkinje. Naime, glavni pretres protiv Dodika je, nakon što je više puta prolongiran, otvoren 5. februara, a protiv Lukića 13. budući da je na ročištu 17. januara postupak protiv njih privremeno razdvojen, nakon što Lukić iz zdravstvenih razloga nije pristupio suđenju. U međuvremenu Lukićeva odbrana je zatražila spajanje postupaka, a odbrana Dodika uputila je prijedlog za izuzeće sutkinje suda Bosne i Hercegovine Sene Uzunović, koja je u ovom slučaju angažirana umjesto ranijeg sudije Mirsada Strike, koji uskoro ide u penziju, prenosi portal Vijesti. Inače, otvaranje glavnog pretresa protiv Dodika i Lukića trebalo je uslijediti u decembru prošle godine, ali je višekratno prolongirano iz procesnih razloga, odnosno zbog opetovanih zahtjeva odbrane, koja je insistirala na izmještanju suđenja iz Sarajeva u Banja Luku, potom na izuzeću sudija i tužitelja, što je sud u konačnici odbio kao neosnovane ili nedopuštene. Konaković danas u radnoj posjeti Mađarskoj.
Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković sastaće se danas u Budimpešti sa ministrom vanjskih poslova i trgovine Mađarske Peterom Sjartom. Nakon svečanog dočeka predviđen je tete-a-tete sastanak Konakovića Sjartoa te sastanak delegacija Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i Ministarstva vanjskih poslova i trgovine Mađarske. Programom je potom predviđeno potpisivanje akcijskog plana o prijenosu znanja o procesu pristupanja Evropskoj uniji između Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i Ministarstva vanjskih poslova i trgovine Mađarske, te obraćanje predstavnicima medija. Konaković će u okviru radne posjete Mađarskoj na poziv Sjarta učestvovati na godišnjem sastanku šefova diplomatsko-konzularnih predstavništava Mađarske na kojem će govoriti o evropskom putu i napretku koji je Bosna i Hercegovina ostvarila uoči izvještaja Evropske komisije i odluke Europskog vijeća o otvaranju pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Riječ je o vrlo važnom skupu koji se održava u formi panel diskusije, koji je Mađarska ponudila kao pomoć svoje diplomatsko-konzularne mreže kada je riječ o lobiranju, zagovaranju i promicanju informacija o napretku Bosne i Hercegovine na putu ka Europskoj uniji. Mađarska kao članica Europske unije igra važnu ulogu u pružanju podrške naporima Bosne i Hercegovine ka evropskim integracijama, nudeći pomoć u procesu pristupanja. Od 1. jula ove godine Mađarska će preuzeti predsjedavanjem Vijećem Evropske unije, a kao jedan od ciljeva mađarskog predsjedavanja najavljeno je ubrzavanje procesa integracija zemalja Zapadnog Balkana, saopšteno je iz Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Komšić otvorio konzulat u Salzburgu. Konzul Sead Novkinić uvijek može računati na podršku predsjedništva Bosne i Hercegovine u svom djelovanju. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić jučer je u Salzburgu u prisustvu diplomata, predstavnika toga grada i bosansko-hercegovačke zajednice u Austriji svečano otvorio počasni konzulat Bosne i Hercegovine. Na početku svog obraćanja predsjedavajući Komšić zahvalio je na pozivu istakavši da je počasno konzula Seada Novkinića imenovalo predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Poručio je kako je od velike važnosti za ovu poziciju imati ljude koji su vezani za Bosnu i Hercegovinu, kojima je stalo do Bosne i Hercegovine, te da se tim ljudima pruži šansa, zadatak i obaveza da odnose između države i sredine u kojoj žive i djeluju i Bosne i Hercegovine podignu na još veći nivo. Predsjedavajući Komšić zaključio je svoje obraćanje porukom da konzul Sead Novkinić uvijek može računati na podršku predsjedništva Bosne i Hercegovine u svom djelovanju na unapređenju i jačanju odnosa naše domovine sa Republikom Austrijom.